Neka je mir Gospodina našega Isusa Krista s vama, sada, upravo u ovom trenutku kada se čini da svijet šuti, a nebo se pokreće. Niste slučajno kliknuli na ovaj video i ne govorim to kao netko tko ponavlja gotovu frazu, nego kao netko tko ovdje u svom srcu osjeća da je ovo jedna od onih rijetkih poruka, upućena na precizan način onima koji su tajno tražili znak. Znate onaj zahtjev koji niste mogli ni izraziti riječima. Ona molitva koja nije izlazila iz tvojih usta, ali ti je srce nečujno vrištalo pa čulo se. I prije nego što išta kažem ovdje, želim da duboko udahnete. To je to. Disati. Jer ono što ćete sada čuti nije samo još jedna molitva. To je odgovor. To je potvrda. To je nebo koje govori: čuo sam te, ovdje sam. Izabrao sam te za ovaj trenutak. Možda ste iscrpljeni, možda nitko ne zna što nosite. Možda ste sinoć izmolili posljednju molitvu govoreći: Gospodine, ako me stvarno vidiš, pokaži mi. Pošalji mi jasan znak, jer ne mogu više sumnjati. A onda se pojavio ovaj video. Koliko puta hodamo kao da više ne vidimo nadu, kao da se spotičemo unutar vlastite duše, pa ipak nešto u nama, možda iskra, ostaje živo. Sićušni plamen koji se odbija ugasiti. Možda je ovo dio vas koji još uvijek vjeruje da Bog može sve učiniti novim. I upravo zbog tog dijela ste sada ovdje. Možda ne razumijete u potpunosti što se događa, ali nešto u vama zna da je u ovom videu nešto drugačije. Nešto što te zove. To te grli. To vas poziva da sve zaustavite. Samo na nekoliko minuta i slušate. Znate li zašto? Jer ste dosegli granicu, a ponekad upravo tu Bog najviše voli djelovati. Plać može trajati cijelu noć, ali radost dolazi ujutro. Psalam 35, prilagođeno. Što ako je danas ta zora u vašem životu? Ako ste umorni, osjećaj zaboravljen, pitate se vidi li vas Bog još uvijek, stoga trebam da me sada pogledaš ili samo slušaš srcem, niste zaboravljeni, niste sami. Ovaj video, ova molitva, izravan je odgovor na ono što ste tražili, čak i u tišini. Ali moram te nešto pitati vrlo iskreno. Jeste li se ikada osjećali kao da je nebo utihnulo baš kad vam je odgovor najviše trebao? Jeste li ikada imali osjećaj da sve radite kako treba, ali i dalje se ništa ne događa? Ako je tako, želim da sada u komentarima napišete: ja sam tražio sam ovaj znak, ne samo za mene, ali kao čin vjere. Kao da kaže: ovdje sam, Gospodine, i primam. Istina je da većina ljudi ne doživi do kraja molitve. Slušaju 2 minute i onda odu. Ali tko god posluša do kraja, dirnut je na drugačiji način, jer Bog govori onima koji ostaju. I ne kažem da će biti lako, ali kažem, ako ostaneš, ako otvoriš svoje srce, nešto će se početi mijenjati. Da, nešto duboko. Kao da se u tebi okrenuo ključ, kao da se uteg počeo dizati bez buke, bez napora, kao da te nebo rekonfigurira iznutra. Molim te, nemoj sad odustati. Nemojte zatvoriti ovaj video kao da je samo još jedan. Ova molitva je odgovor. To je hrana, to je utočište. Ne čujete ovu poruku slučajno, dovedeni ste ovamo, sa svrhom tikši i molim te, odgovori mi sa svom iskrenošću. Jeste li se ikada osjećali kao da ste na pragu novog početka, ali nedostaje samo jedan znak? Razmislite sada o ovome. Ovaj bi video mogao biti upravo taj znak. Ovdje si jer si pitao. Nebo je odgovorilo. Znam, možda ste emocionalno umorni, možda se opet bojiš vjerovati, možda ste bili povrijeđeni obećanjima koja niste ispunili, ali Bog nije čovjek da bi lagao. I on će vam to dokazati. Ova molitva neće sve riješiti preko noći, ali pokrenut će nešto u vama što nitko ne može zaustaviti. Jer ono što dolazi od Boga raste u tišini i cvjeta u boli. Čak i ako trenutno nemate snage za molitvu, čak i ako možete samo čuti, molit ću za tebe. Kao da je za mene, moli s vjerom, vjerujući u čudo, Gospodine, evo nas, taka ni slučajno. Ne nagonski,
ali po uputama tvoga, duha ova osoba koja sada moli sa mnom, nije uzalud stigla ovamo. Bila je vođena, privučena, pozvana, za zvuk tvoje ljubavi koji nadilazi zidove, daljinu, pa čak i tišinu duše. Oče, padam na koljena, makar samo iznutra, pred tvojom prisutnošću i molim se za svako srce koje čuje ovu molitvu, kod kuće, na poslu, u autu, u bolnici ili ležeći u mraku. Molim za one koji su te sa suzama zvali, ali nisu imali snage ni za što drugo. Molim se za onoga tko je rekao, Gospode, ako me još uvijek vidiš, pokaži mi. I Gospodin se pokazuje, to je odgovor, brate moj. To je potvrda, sestro moja, ovo je znak koji ste tražili, ne s vatrom na nebu, ne s grmljavinom, ali s blagim mirom. Kao povjetarac koji dodiruje i čisti iznutra. I sada te molim, duše sveti, to duboko dira tu dušu. Kao da Gospodin podiže svaki komad koji je pao, kao da njegove ruke stavljaju ljepilo na slomljena mjesta, kao da je udahnuo život mjestima gdje više nije bilo nikakve nade. I ako ovo slušate upravo sada, zatvorite oči ako možete. I samo slušaj srcem. Čuo sam tvoj plać, skupio sam tvoje suze i tu sam. Bog je taj koji govori, ne ljudskim riječima, ali s prisutnošću, s olakšanjem, s lijekom. Znaš, postoje boli koje nitko ne vidi, a postoje rane za koje se čak i pretvaramo da ih više ne osjećamo, ali kad Duh Sveti uđe, ne prelazi preko toga. On svira, on čisti, on obnavlja, disati. Uzmite si vremena. Nešto se sada liječi. Gospodine, molim te za one koji više nemaju snage vjerovati. Molim za one koji su čuli tolika obećanja i tolike molitve, ali čini se da se ništa ne mijenja. Ali danas, Gospodine, danas je drugačije, jer Gospodin je zakazao ovaj sastanak, jer nebo se kreće kad se slomljeno srce ipak preda. I sada se molim za sva područja koja ova osoba nikome ne pokazuje, krize koje skriva, bolovi koje u tišini nosiš, strah od spavanja, muka, buđenja. Gospodine, oslobodi me sada, oslobođeni tjeskobe koja vam zaustavlja dah, slobodni od straha, od neuspjeha, oslobodite se tereta pokušaja da svima ugodite, zaboravite na sebe. Koliko je puta, Oče, ova osoba progutala vlastite suze, koliko puta je rekla u redu je, a zapravo je unutra bio u komadićima. Ali danas, Gospodine, neka primi tvoju utjehu, neka sada osjeti nevidljivi zagrljaj, dašak u duhu, osvježenje za dušu, kao da je Gospod rekao, smiri se, ovdje sam, nisi sam. Vi koji molite sa mnom, možda nikada niste ovako molili, možda mislite da je prekasno, ali Bog je izvan vremena i uvijek dolazi u trenutku kada mislimo da je sve gotovo. Osjećaš li to? Ovaj iznenadni mir, ovaj poriv za plakanjem, a da ne znate zašto, to je Duh Sveti koji radi u vama. I molim se, Oče, za stare traume, po imenima koja bole, za riječi koje bole i koje još odjekuju u mislima. Liječenje isključiti. Ponovi. Izbriši sjećanja koja donose bol. To mijenja sliku koju ta osoba ima o sebi. Ona nije ono što su rekli. Ona je onakva kakvom ju je Gospodin stvorio. I izjavljujem, ova molitva označava novo vrijeme, novi ciklus, novi početak. Gospodine, udahni život suhim kostima, udahnjuje nadu u crne dane, udahni hrabrost tamo gdje postoji samo strah. I ako osjećate da je ova molitva za vas, reci to tiho ili u mislima, Gospodine, primam. Prihvaćam ovaj novi početak, učini sve novo u meni. Preobrazi, Oče, pretvara umor u snagu, pretvori tugu u smijeh, pretvorite prazninu u svrhu. Možete izaći iz ovog videa drugačije nego što ste unijeli i vjerujem da s tobom. A sada želim da još jednom udahneš, kao onaj koji prima ono što dolazi odozgo. Kao da se netko oslobađa svega što ga opterećuje. Kao netko tko stvara prostor da se ponovno ispuni, jer ono što će Bog učiniti u vama, nitko to ne može zaustaviti. I ne morate sada sve razumjeti, samo treba vjerovati. Možda su vas ljudi čak i zaboravili, ali nikada od Boga.
I ako se želiš odreći svog života, svoje boli, svojih snova, učini to sada. Razgovarajte s njim, čak i u tišini. On sve čuje, on sve razumije. Želim nastaviti ovu molitvu s vama, ali prvo mi recite u komentarima. Ova molitva je odgovor koji sam tražio. Zapiši ovo i proglasite to, jer nešto se već događa. Sada pridružite mi se i molite. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje. Dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas. Otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima. Svojim peći i ne uvedi nas u napast, ali izbavi nas od zla, jer Tvoje je kraljevstvo, moć i slava zauvijek. Amen. Ako ste stigli ovako daleko, to je zato što je nešto u tebi odlučilo ostati. I to, brate moj, sestro moja, to je vjera. Vjera nije odsutnost boli, vjera je kad i kad plačemo, ostajemo, čak i bez razumijevanja, slušamo, čak i kad smo umorni, molimo i želim da znaš, nisi uzalud prošao kroz ovaj trenutak, čuo si svaku riječ jer je nebo trebalo da je čuješ. Možda je prvi put nakon dugo vremena netko molio upravo ono što ti nisi mogao izgovoriti. Možda je ova molitva izrazila osjećaje koje čak ni vi niste mogli organizirati u svom srcu. I zato te sada sa svom ljubavlju pitam, kad bi ti se Bog danas obratio, ako ste u bilo kojem trenutku tijekom ove molitve osjetili mir, toplinu, nešto drugačije, napišite sada u komentarima. Čuo sam. Da, napiši. Ne kao formalnost, ali kao čin vjere. Kao da kaže, primio sam, bio sam dirnut. Ova mala gesta ima ogromnu snagu i imam važnu molbu od tebe. Nemoj sada otići. Mnogi ljudi napuštaju video u posljednjih nekoliko sekundi, gube ono što je Bog sačuvao za kraj. I taj kraj za tebe je ti koji imaš uzburkano srce, vlažnih očiju, ti koji si do sada šutio, a osjećao sve. Sada je vrijeme za odluku. Nije važno jeste li bili u crkvi ili ste godinama bili odsutni. Nije važno osjećate li se nedostojno, prljavo ili umorno. Isus te zove sada. I ako želiš dati svoj život, svoju dušu, svoj duh, ako osjećate da je ovo trenutak da počnete ispočetka, zato zatvorite oči ako možete. I moli sa mnom tiho ili tiho, iskreno, Gospodine Isuse. Predajem ti svoj život, dajem ti svoju dušu, svoje srce i svoj duh. Od danas pa nadalje želim živjeti kao tvoj sluga. Očisti moj pročisti moje misli i krsti me svojim duhom svetim. Izbavi me od svakoga zla i vodi me svojim stazama, primam te. I od danas sam tvoj. Ako ste izrekli ovu molitvu, dobrodošli. Nisu vas samo čuli, dobrodošao si. A sada je počelo nešto novo, možda ga još ne vidite, ali duhovni svijet je to već osjetio. Promjena je započela u vama i želim da znaš ono što je Bog otkrio danas, bio je samo početak. Njegova obnova već je počela. I ako vam je ova molitva dirnula srce, kad bi se obratila tvojoj duši, ostani s nama, pretplatite se na ovaj kanal, jer ono što dolazi više je od video zapisa. To je hrana za vašu dušu. Evo, niste sami, ovdje ćete naći mir, smjer i mnoge druge takve potvrde. I prije nego odeš, reci mi u komentarima što ste osjećali tijekom ove molitve. Reći, udio nekoga bi mogla dirnuti i tvoja priča. Neka vas Gospodin blagoslovi, neka njegov mir ostane s vama i neka ovo bude dan koji ćeš zauvijek pamtiti kao dan kada se sve počelo mijenjati.